Poštovani prijatelji, danas se nalazimo u Kozarcu. 24. je maj. Najtužniji dan u životima građana Podnokozaračkog kamena. Dan koji se ne može zaboraviti jer na taj dan 1992. godine počelo je granatiranje ovog prelijepog gradića Podnokozaračkog kamena. To je dan koji Kozarčani ne mogu zaboraviti. Svih tih stravičnih scena, što je najveća bol za sve građane i građanke Kozarca, je činjenica da su ubijana djeca, starci, iznemogle osobe, i to sigurno na najbolji mogući način govori kako je bilo ljeto 1992. godine na području Kozarca. Dakle, spomen obilježje svjedoči o nevinim žrtvama. A evo i danas, 24. maja 2022. obilježava se jedna tužna godišnjica. Naravno da je teško pronaći riječi koje mogu utješiti brojne majke iz Kozarca koje su ostale bez svojih najmilijih. Tako da je i danas još jedan od onih dana kada Kozarčani zaista pate, prisjećaju se tih nevinih žrtava, jer kažem još jednom, zločina nisu ostala pošteđena ni djeca, stari, iznemogli. Nadamo se da se taj zločin više nikada i nigdje neće ponoviti, a ono što je veoma bitno napomenuti, dakle, nije jednostavno danas biti među ljudima koji, evo, tri desetljeća zaista pate zbog svega onog što se desilo na današnji dan 92. i tokom ljeta te nesretne godine. Ovo su, dakle, žene koje dobro znaju šta je tuga i bol. Dakle, ovdje zaista veoma je teško pronaći riječi koje mogu utješiti posebno srce ovih majke koje su... Majka, zamolit ćemo da nam se predstavite. Ja sam Mine Ključanić. Mine, ko vam je ubijen ljeta 92. godine? Bratića. Stričevića, Bratića. Ali mnogo majki ovdje koje su ostale bez djece? Koje nisu mogli ni doći. Yeah.
Majka, šta reći danas? Ne, Marane, kako ću to govoriti? Ništa, sine, vi 30 godina sve rečeno. Mi ostarle, pomrle, nema, evo viđaj na što je palo. Dušo moje. Da, onog dana kada smo otvarali ovdje spomen obilježje, rekli smo da će to biti mjesto gdje ćemo se uvijek okupljati kako bi našoj djeci učili Fatihu. Yes. Evo, tako je i danas. E, tako i danas dan. Yes, yes. Ne pita život, ništa. Ništa, ne pita. Godne stigle, kaže, ne smiješ ići, smijem, ako panem, nek panem, a ne ići. Majka, živa i zdrava bi. Hvala, sine, živ ti bio i zdrav, ti s nas pratio čitav život. Eto, lutko moje.